dobar večer, želim svima. Noka Palić, Street Crime na YouTube, na Face, na Instagram, na TikTok, ako možete like, preplaci, bilo bi drago. Imate na moj YouTube kanal, imate 500 i nešto videa, odete na moj profil i gore stisnete na profil i sa strane piše videa, imate 500 i nešto videa. O svemu pričaj, evo, malo mi se noga oporavila, znači ne mogu baš sad dobro, znači malo je teže, znači nije kova tu, da mogu ovako, nego malo s rukom povratit, malo je teže. I eto, i bit će dobro, zdravo, hvala Bogu. Uz trening, uz sve, znate, malo se ukočila, ne znam od čega, ne znam sad točno original zašto mi se to događa. Bio sam na slikanje i noga ide na bolje, ali moram zvati u ponedjeljak svog doktora koji me operirao, dobio sam broj. On je rad ovaj tjedan, bio sam na slikanje, na rengir, tamo ovamo i sad moram u ponedjeljak zvati doktora da vidim šta ću, kako ću, kad ću imati operaciju, ali nadam se, daj Bože, da nikad nemam operaciju, ja bih htio da ne idem na operaciju. Nego to je problem, nema veze za ovu šipku što je gore, kužite, nego najgore mi je, ne veze što imam šipku ovo, nego mi je najgore tu u koljeno, zašto koljeno se razdvaja kad radi to ovo. Kužite, kad radite, onda se koljeno razdvaja i onda smeta koljeno, kužite, ova šipka gornja, to mi nije nikakav problem, nego mi je najveći problem tu. Znate, i onda kad noga radi, ne može dobro raditi uvijek, jer kužite, tu su tri šipke i ne može raditi kvalitetno. Ne može raditi, ali svako mi je poručio, pa zdrav čovjek kad leži doma, pa je boli ga kičma ili nešto, znači moraš se pokrenuti, barem svaki dan pol sata hodat, nešto radi da bi se tijelo radilo, jer kuš mišići ne može ujačati ako doma ležiš i bilo šta, nema tu spasa, čovjek mora trenirati, raditi da bi tijelo ujačalo, čovjek ne može ujačati nikada ako leži, samo se suši. Učite, znači treba trenirati nešto svaki dan pol sata ili malo prehodat na svježi zrak. Hodanje nikome nije zlo donijelo. Ja ne znam u čovjeku u životu da je nekome zlo donijelo hodanje. Hodanje je najbitnije u životu, kretanje. U svakom sportu je trčanje i hodanje znači nešto. I ti nogome kad igraš trener ti kaže ajmo lagano hodanje da se zagriješ pa trčanje i to. Znači u svakom sportu, znači da bi čovjek napunio snagu, da bi imao snagu u sebi mora imati hodati i trčati. Znači ti ne možeš biti ni builder, ni nijedan sport ti ne ide ako ne trčiš i hodaš. Znači ne postoji sport, ja ne znam za nijedan sport koji da igraš ping pong ti moraš trčati, jer se sve kroz trčanje i hodanje puni se snaga. Znači ti ne možeš snagu napuniti da sjediš, znači nijedna osoba, svaki sport u životu, svemu moraš se kretati ili trčati ili hoda da bi čovjek punio snagu. Što više hoda, što više trči, on može na duže staze. Ti ako što manje hodaš, primjer čovjek hoda svaki dan 10 metara i on kad napravi 30 metara, on se mu mori. Zašto nije išao, koji, znači moraš puno hoda, moraš puno trčati da bi bio pravi sportaš. Ili pravo ono, snaga da bude tijelo zdravlje i to. Eto, pozdrav svima, kažem, ide dobro noga, ide na bolje, ali ima neki mali bolova, malo ne znam, neki zebancije, ali bit će dobro, bit će sve, bitno da je mogu skratiti. Moram je većinu držati ravno, znači onako stiskat ravno, da bi mišići se stisnule, onako primjer ravno mora biti, i stiskat je da se ona primi noga, mišići da se stisne tu, vidite kako se tvrdo tu, vidite ovdje tvrdo, vidite tvrdo je kamen, znači to je sve tako ono. Tu sam u operaciji sve, ali opet ujačam na to vremenski, kojište. Viš, ovdje mi je sad tvrdo, ovdje mi nije tvrdo ko ovdje. Ali kada spružim nogu, ovako, ovdje je cijela kamen koljena, ovdje je onako, malo onako. Ej, već je dobro. Preživjeli smo mi još gore, a ne još ovo tu, brate, šta će ovo tu biti, brate? Ništa drugo. Pozdrav svima, želim i uporni, morate biti svaki zdrav čovjek, mora se kretati, trčati svaki dan, barem pol sata, barem da hoda. Radi zdravlja je to dobro. Pozdrav svima.